Kolonom roditelja u Zagrebu, Dubrovniku i Splitu zvanično je počela akcija Palčić gore, u kojoj će biti prikupljena sredstva za kupovinu novih inkubatora u Hrvatskoj. Naši liječnici koji i onako prolaze tešku borbu za život i zdravlje naših prijevremeno rođene i bolesne novorođenčadi, uz sav svoj trud, znači, bore sa improvizacijom zbog nedostatka opreme. Bitka za bebe u Srbiji bila je inspiracija i ohrabrenje za roditelje prerano rođene dece u Hrvatskoj, jer tamo nedostaje najmanje 64 nova inkubatora, a najveća potreba za njima je u neonatološkim odjeljenjima i porodilištima u Zagrebu. Prije svega, ja bih tu, osim Palčića, koji su inicijatori kao udruga ove cijele priče, svakako htjela istaknuti vrlo važnu ulogu mog dragog kolege Verana Matića sa B92 iz Beograda, koji je zapravo stupio u kontakt sa Palčićima i na neki način ustupio franšizu, rekla bih, za ovu humanitarnu akciju. Dakle, pokazuje kako je Srbija, koja je također u vrlo teškom stanju, uspjela u nevjerojatno kratkom roku sakupiti svotu od gotovo 3 milijuna eura. Pored novih inkubatora, u posljednjoj akciji fonda B92 u Srbiji je izvojevan i povraćaj PDV-a na bebi hranu i opremu i smanjenje trgovačkih marži, dok na primjer u susjednoj Hrvatskoj snižena stopa PDV-a važi samo za dečju hranu. Bitka za bebe se kod nas nastavila kroz niz akcija, kao što su prikupljenje sredstava za dodatnu opremu za neonatološka odjeljenja i porodilišta, ali i nabavku novih inkubatora u regionu.